Vatrogasna zajednica općine Velika Ludina održala je redovnu godišnju skupštinu na kojoj je predstavljen cjelokupan rad za proteklu godinu. Predsjednik vatrogasne zajednice općine Velika Ludina rekao je više o samoj vatrogasnoj zajednici. Naša vatrogasna zajednica broji 9 dobrovoljnih vatrogasnih društava. Od toga imamo jedno stožerno društvo od 2006. godine donešeno odlukom općinskog vijeća koje djeluje na cijelom području općine i ostalih 8 DVD-a koje djeluju u svom naseljima. Po potrebi normalno izlaze dalje. Vatrogasna zajednica ima 641 člana. Imamo 3 autocisterne, jedno navalno vozilo, 8 kombi vozila, 7 vatrogasnih motornih štrcanja. Prošle godine smo s pomoć općine nabavili jedno vatrogasno vozilo za Gornju Vanjičku, povodom 100. obljetnice društva koje su prošle godine obilježili. I drugo, mi se pokrivamo se. Uglavnom možemo izlaziti, imamo dovoljno ove sitne opreme. Najveći problem je što su stare vozila. Goran Bistrički, zapovjednik vatrogasne zajednice općine Velika Ludina, prisjetio se odrađenih intervencija tijekom protekle godine, a u kojima su sudjelovala društva vatrogasne zajednice općine. Bilo je ukupno 33 intervencije na našoj zajednici. Od toga smo imali intervencije u Banovini na poplavama. Tamo sa 6 DVD-a smo bili u 12. mjesecu. A imali smo od toga požare i te tehničke intervencije. Sve smo riješili. Opremu imamo kako imamo, nije najbolja, ali ajde, još uvijek služi. Jel? Imamo nešto novih vozila, sad dobili smo Ford Ranger od države sa visokotlačnim odlom koje nam uvelike isto pomaže kod tih otvorenih prostora požara. Sudjelovanjem na skupštini podršku je dao i načelnik općine Velika Ludina Dražen Pavlović, koji je istaknuo kako općina uvelike pomaže u radu svih društava na njenom području. Bile su skupštine svih društava, ja sam uglavnom obišao sva društva, mislim da na 2 skupštine nisam mogao doći, ali naravno te će obići sigurno sljedeće godine, tako da u nekakvom ciklusu 2 godine je obiđen sva društva i zanimljivo je bilo slušati izvješća. Svi oni imaju i neke novce na računu, nisu trošili ovih godina, mogli su malo i ulagati u opremu, ali dobro, evo, taj ciklus posle korone je prošao, pa sad se više vidimo i konačno smo normalno počeli funkcionirati. Nama su bitna 2 društva u našoj općini, to je društvo Vidrenjak koje je stožerno i društvo Ludna koje je jako dobro opremljeno i prati stožerno društvo na svim intervencijama kada se dogodi požar ili slične nepogode. Tako da oni su nama bitno i dobro opremljeni, a mala društva po općini su isto opremljena za vježbanje, za manje intervencije, ali nije ni potrebno da oni budu opremljeni ovako kao što su opremljena ova 2 društva. Mi imamo mali broj stanovnika, općina je negdje 2300 stanovnika, imamo 9 društava, to znači da je zaista puno društava na malom broju stanovnika. Ima negdje općina po Slavoniji gdje je 3000 stanovnika, jedno društvo i slično, jel? Tako da ne mogu ona biti sva baš moderno i opremljena. Mi se trudimo da svake godine nešto uložimo kroz vatrogasnu zajednicu, ali i direktno. Dakle, sve one obnove društvenih ili vatrogasnih domova koje vatrogasci koriste, općina Velika Ludina podupire i u financijskom smislu, istaknuo je za kraj načelnik Pavlović.